Poštovani gledalci, selam aleikum i dobar dan. Nalazimo se u dvorištu porodice Jašarević. Dužni smo vam nakon prošlog mjeseca kada smo bili ovdje, kada smo počeli da realizujemo našu akciju ovdje u Janji, da napravimo kuću za porodicu Jašarević, da vas izvijestimo, to jest obavijestimo i da ujedno u ovom video danas prilogu pogledate dokle smo došli i šta smo mi to sve za ovaj mjesec dana napravili. Danas je subota i danas ovdje sa nama su prisutni Admir koji radi vodoinstalacije, Đeza koji radi struju i Bego koji je do sad završio stvarno ogroman dio ovog posla i pored svih svojih poslova koje je imao, ipak je izašao u susret ovdje da nama svima ovdje olakša i da nam pomogne da realizujemo ovaj projekat prije zime i da ako voda porodica Jašarević useli u ovu našu kuću. Bego, ono što smo prije mjesec dana kada smo bili ovdje dogovarali da napravimo, evo je, realizovali smo, da li si ti zadovoljan tempom koji smo napravili i otprilike šta nas još očekuje u sljedeći 2-3 sedmice da ako bude završimo ovo do nove godine, da ono mogu useliti. Pa da je moglo brže, moglo je, ali šta ćemo, tako kako je. Nemamo mi još puno tu unutra. Imaju ova dvojica majstora, završe svoje, glazure uradimo, maltersanje, krečenje, to je to. Ja. Što se tiče krova, krov je dakle odrađen, sve je i limije i ova limarija, oluci, sve je to tako završeno? Sve, što se tiče krova, sve je završeno, stolarija, kao što vidite, sve je to urađeno. Znači, na neki način je onaj termin ispoštovan gdje smo mi i prošli put i govorili da pokušavamo da do 15. novembra završimo ove radove, da završimo struju i vodu, da bi mogli majstori da maltare, jer to je nekako najduži dio procesa, dakle da se to isuši, tako da smo uspjeli taj termin da... Pa jeste, evo, uradili smo, mi smo valjda ozbiljni janjarci, mi ne lažemo ništa, ja. Što kažemo mi ispunimo. Jeste, svaka čast. Đeza, struja... Evo, ne samo da je se Bego potrudio da pokrijemo, nego i Vahid naš Nurkić, on je svoju dakle stolariju isto postavio da vam ne fura, ako što kažu u Janji. Dobro, stoga mi smo se uključili da podržimo recimo svaki projekat Humanog centra Janja. Dakle, znači u ovih par dana mi se nadamo znači, da ćemo izvršiti sve te radove što se tiče elektroinstalacija. Mislim, i da ćemo ispoštovati sve što se tiče toga, tako da se nadamo jeli daljim poslovima. I još jednom recimo da se zahvalimo svim tim koji se odazvali, koji su pomogli ovaj projekat, tako da... Ovdje ću malo samo istaći kada smo pričali o struji, da pohvalim jednog našeg zvorničanina koji je nam ovu svu što se tiče Šehić Nermin iz Zvornika je donirao sav materijal za struju. Šta reći? Pa to su samo riječi hvale. Ja sam pregledao taj materijal, oduševljen sam. Nema šta što se tiče kvaliteta. Nema šta, sve je došlo iz Austrije i novo, i elektrokablovi, osigurač. Dobro, ovdje bužire i te neke sitnice kupit ćemo ovdje u našem energotermu kod našeg Adnana Ramića. To su samo ono što kaže, jeli, nijanse. Ostalo ćemo uzeti, glavno imamo, tako da nećemo problemi. Ovaj termin koji smo sad spomenuli, 15. novembar, kada treba dođe ljuda maltare, dakle sljedećih par dana, što se tiče vašeg angažmana, to ćemo uspjeti da odradimo, dakle možemo početi sa maltarenjem. Što se tiče nas, znači elektroinstalacija bit će urađena ponedjeljak, znači to je za par dana. Tako da... Može se početi s ostalim radovima. Super, znači ako bude i ovi majstori što maltare, oni također mogu doći, znači i prije 15. to je ok. Sa nama je ovdje i Admir. Admire, ovo nije prva kuća koju ovdje radiš skupa sa Humanim centrom, dakle treća kuća i prošli put si istakao da ovaj radost odazivaš ovom svemu. I termin, dakle ovi ljudi kad dođu da maltare, dakle i ti ćeš ispoštovati, odraći svoj dio posla? Selam aleikum i treći objekat, ićemo dalje ako bude bilo potrebno. Ovo danas, sutra će biti gotova voda, tako da što se mene tiče, može se početi s maltercanjem. Ja. Prije ovog, nego što smo počeli da zidamo, dakle one odvodne cijevi, što se tiče dvorišta, sve to je također odrađeno? To je sve završeno, povezano i sa šahtovima i sa odvodima, još samo unutra instalacija da bude gotova i tu. Može se početi. Ja.
U principu vi i nemate puno posla, dakle imamo tu jedno kupatilo i kuhnju da razvedemo, sve je tu u blizu, tako da ćemo ako boda moći da odradimo to sve na vrijeme. Može, završimo to, nema puno posla, nije ostalo još puno posla, tako da sam ja pri kraju. Poštovani gledalci, kao što ste čuli, ova naša tri glavna majstora ovdje, dakle, sve ćemo uspjeti ako boda da odradimo po terminu, po dogovoru. Što se tiče same financijske konstrukcije svega ovoga, želim istaći da sam i prošli put smo vam također rekli da sva ta sredstva koja smo skupili bit će dovoljna da ako bude da ovo objekat završimo, jedino što će faliti sredstava, a to je da unutra taj namještaj obezbijedimo. Želim istaći ovdje i skoro me prije dva dana nazvao jedan naš sugrađan iz Austrije koji je rekao da vidite kolike dužine kuhinja, hoće onda kuhinju donira. Drugi me nazivao, želi da kupi tamo dječji krevet. Sa nama je ovdje i prisutna i Hana koja svaki dan izviruje tamo iz kuće gdje je njezina majka, svi su tamo smješteni dok se ovo ne napravi ako boda. Hano, evo, kuća je u dvorištu nikla, majstor su tu potrudili se da što prije odradimo, da ako boda da se do nove godine useli, jesi zadovoljna? Jesam, svemu. I zapaljim se svima, Janac me i još kojima što su pomogli. Hvala im svima, ne znaš živi puno godina. Eto. Prošli put smo istakli našim gledalcima da ovdje u dvorištu tamo kuća je tvoje majke, svi ste tu smješteni u te dvije sobe, malo je tijesno, ali držat ćemo. Pa ja nemam da je tijesno, eto. Šta ću, držat ću to nove godine. I da čekam da se ustavim svoju kuću. Ja. Eto. Ako voda unutra ovih dana se obilazila, dovoljno prostorija, imat ćeš i ti sobu i djeca i muška i ženska, kupatilo. Jes, sve. Ja. Istakla sam više puta da se najviše kupatilo raduješ. Jes. Da djeci da se mogu kupati. Da imaju kupat se, da imaju spavat, da imaju svet. Da imaju cure svoje sobe, muške goret. Yeah. I ako bude cura kad dođe, nek ima svoj sa mnom će biti. Yeah. Zahvaljujem se svima koji su pomogli. Yeah. Eto, dragi moji, naši gledalci, čuli ste poruku Hane, svima se zahvaljujem i mi svi, Janjarci i svima, dakle, ovima koji su pomogli ovaj projekat i koji još uvijek pomažu, koji se još uvijek javljaju. Ovo je samo jedan u nizu projekata gdje su vrijedni Janjarci pokazali svu svoju humanost koju posjeduju svim ovim godinama. Ovo je po našim zabilježima šesta kuća koju u zadnjih 6-7 godina ovdje Janjarci prave za svoje sugrađane. Dakle, nije to malo, takvih primjera slabo ima u čitavoj Bosni i Hercegovini. I nastavit ćemo tim angažmanom i dalje da pomažemo naše socijalno ugrožene građane. Ovo je ulaz u kuću, dakle, koju smo odradili. Ovdje, ako se sjećate, u ovoj sobi, onaj prvi naš video prilog koji smo napravili, to smo bili ovdje gdje su oni živjeli ovdje na zemlji sa svim tim raznim tepisima, dakle, to je ta soba. Ovdje, dakle, imamo kupatilo koje smo napravili ekstra u kupatilu. Kao i sva kupatila, dakle imamo tuš, imamo WC, šolju i vaonik, tu će biti bojler. U prizemlju ove stare kuće, ovdje, dakle, i ovo je bila ta stara soba, vidi se ovdje iz ove stare cigle. Ovdje u ovoj sobi, ako boda, smjestit ćemo ove dvije male curice, da imaju svoja dva kreveta i te neke radne stolove da mogu da uče. Ova ovdje, nova soba, ona je ekstra dograđena, zato što u ovoj sobi bit će smjestena majka, dakle sve ove djece, ovdje u ćošku smjestit ćemo kuhinju i ako boda ovdje da vidimo neki krevet, neki orman, vitrinu, nešto, da imaju oni da smjeste te svoje stvari i svoje potrebe ovdje, ona kao majka. I imamo gore, opet ćemo se sad nasprat. Sada gore kako se penjemo nasprat ove naše kuće, ovdje u ovoj prostoriji bi se jedna soba, pošto imamo jednog odraslog momka i ovdje se nalazi druga soba gdje će biti drugi odrastao momak, tako da razdvojili smo dva momka dole od svojih sestara. Izuzetno dovoljan prostor, više nismo bili ni u mogućnosti, okolo smeta i komšija, ali mislim s onom, s obzirom u kakvom su prije prostorijama živjeli, da je ovo izuzetno dobro i kvalitetno urađeno. Ovdje viže one sobe dnevne od njihove majke, moći ćemo da napravimo jedan prostor kao ostavu gdje oni mogu da ostavljaju te neke svoje stvari. Ovdje nismo mogli
da napravimo sprat, jer komšinica koja nam je dozvolila da sve ovo pravimo, zaklanjamo da te tamo njoj sjetlo su u njeznoj sobi. Sve u svemu, zahvaljujemo se svim mjenjacima i svim drugim ljudima dobrim koji su i uvijek još pomažu, dakle, ovu akciju ovdje u nas u Janji. Kao što smo dole više puta istakli, mi ćemo oko Boga učiniti sve da do nove godine uselimo u našu porodicu Ješarević. Još jednom apelujem na vas da ako želite da pomognete sa namještajom, da opremimo, dakle, sve ove četiri sobe, možete se javiti u humani centar i da ako Boga kažete šta želite da donirate, da mi imamo taj spisak. Za sad, kao što sam rekao, imamo kuhinju, u kupatilu imamo sve te potrebe, falće nam pločice, dole za prizem, u kupatilu, u stepeništu, i to se možete javiti da donirate. S obzirom da smo prije godinu dana počeli ovu akciju da skupljamo financijska sredstva, nakon što smo to odradili, prije mjesec dana smo krenuli realizaciju ovog projekta, više se nećemo javljati odavde sa ovog gradilišta, dok ako voda tamo negdje do nove godine sve ovo ne završimo i ne pokažemo svima vama, to je svima nama, šta smo to sve mi odradili ovdje na ovom projektu. Za televiziju Podrinje iz Janje, Vahidin Mulamustafa.